Kao kandidat za Europski parlament želim naglasiti da nam je program jasan. Gradimo održivu i prosperitetnu Europu zajedno. Svakako tu bih naglasio investicije koje su bitne, koje treba pametno usmjeriti kako bi se potaknuo gospodarski rast. Vjerujem da je ova lista dobar odgovor za to, jer sastavljena je prije svega od dvije regije, Istre i sjevera, najrazvijenijih regija. Okupili smo se kao jedna politička obitelj koja je za izgradnju moderne, pristojne, tolerantne, otvorene, humane i solidarne Hrvatske i upravo će te naše politike biti takve koje ćemo zastupati u Europskom parlamentu, kao što je to gospodin Flego činio i u proteklih 5 godina. Potpora najranjivijim skupinama našeg društva poput naših umirovljenika, ali snažna izgradnja prometne infrastrukture, osobito ulaganje u željeznice, je ono ključno na što treba dati svoj fokus. Rečeno je, naglasit ću, samo Renew Europe, samo naša grupacija kao prioritetno ima brigu o starijima. Nijedna druga grupacija u Europi to nema kao flag, kao zastavu, kao prvo. To naravno uključuje sve. Uključuje domove za stare ljude, hospicije, povećanje ulaganja u zdravstvo, dizanje prosjeka mirovina za izlazak iz siromaštva i sve drugo. Da zbog novaca, da zbog projekata, da zbog zakona ili direktiva, ali možda još više radi vrijednosti. Jer vidite šta se dešava i u Francuskoj, neću puno o gospođi Le Pen, ni o AfD-u, neću puno o hrvatskoj političkoj sceni, ni talijanskoj, no mislim da je jako važno da izađemo na izbore i da tog 10. znamo da su u Europskom parlamentu ljudi koji žele nastaviti graditi Europu, a ne ju razgrađivati.